Dobrodošli u Usporedivo bolji podcast by Compare.hr. Prvi hrvatski 100% AI podcast. Danas jedna tema koja nas, rekla bih, sve muči povremeno, kako ubrzati internet. Znaš ono kad čekaš da se stranica otvori? O, da. Ili kad video zapne baš usred. Baš to. Užasno frustrirajuće. Pa smo malo istražili što se može napraviti. Ima nekih brzih fora, ali i ozbiljnijih stvari kao optika, Starlink. Apsolutno. Izbore ima, ali treba znati što je što, jel? Da se nađe najbolje rješenje. A tu, recimo, platforme kao Compare baš pomažu. Ne samo za telekome, nego i osiguranja, kredite, sve na jednom mjestu. Super. Ajmo onda od početka. Recimo, internet mi baš sad šteka. Što mogu odmah, sad, ovaj čas, bez da zovem majstore? Dobro. Prvo i osnovno ona vječna metoda. Da čujem? Reset rutera. Klasično, jesi probala ugasiti pa upaliti. Iskopčaš iz struje, pričekaš 10 sekundi, ukopčaš. Zvuči banalno, ali često riješi problem. Dobro, staro rješenje. Što još? Onda gdje ti stoji taj ruter? Nije mu mjesto u nekom zagušljivom ormaru ili iza kauča? Joj, moje baš nekako skriven. Pa ne bi trebao biti. Najbolje je da je negdje u sredini doma. Na povišenom i što dalje od drugih uređaja koji smetaju. Znaš, mikrovalna, bežični telefoni. Aha, kužim. Da ima prostora za disanje. Točno. I naravno provjeri lozinku za Wi-Fi. Neka bude jaka, da ti susjedi ne kradu brzinu. Dobar podsjetnik. I još jedna sitnica. Manje očita, očisti keše preglednika povremeno. To može pomoći da stranice brže rade, ali pazi, nakon čišćenja neke koje često posjećuješ će se možda prvi put mrvicu sporije učitati, dok opet ne zapamti. Ok, ovo su korisni, brzi savjeti, ali, znaš, nekad jednostavno nije do toga. Što ako živim u zgradi gdje svi vuku internet? Ili sam negdje gdje infrastruktura nije baš top? Koje su onda ozbiljnije opcije? Svi pričaju o toj optici. Je li to stvarno toliko dobro? Pa, uglavnom jest, tamo gdje je ima. Optički internet to ti koristi one tanke svjetlovodne kable, staklo ili plastika. Da, čula sam. I podaci putuju kao svjetlost. Zato su brzine stvarno visoke. Danas idu i do 2 gigabita po sekundi. I veza je puno stabilnija. Manje smetnji nego kod starih bakrenih žica. Signal se manje gubi na daljinu. Zvuči super, ali stalno se spominje i FTTH. Što je sad pa to? FTTH ti je kratica Fiber to the Home. Znači da ti optički kabel dolazi baš do stana ili kuće. Direktno. Aha, ne samo do zgrade. Točno. To je bitno jer onda nema uskih grla. Dobiješ maksimalnu brzinu i stabilnost koju optika može dati. Pokrivenost u Hrvatskoj raste, operateri dosta ulažu, ali i dalje ovisi gdje si. Ne možeš je svugdje dobiti. Upravo to. Što ako nisam te sreće? Što ako sam negdje, ne znam, na selu, vikendici, gdje optika vjerojatno neće doći tako skoro? Čujem za Starlink, ali i da je oprema skupa. Je li to stvarno neka prepreka? Starlink je zanimljiva priča, da. To je satelitski internet od SpaceX-a. Koristi puno satelita u niskoj orbiti, zato ima manju latenciju, znači manje kašnjenje signala nego klasični satelitski internet. To je bolje za video pozive, čak i za neke online igre. Dobro, to zvuči kao prednost. Što još? Pa pokriva skoro cijeli svijet i nema ugovorne obveze. Što je super ako ti treba internet samo povremeno, recimo za vikendicu preko ljeta. A mane? Cijena? Tu dolazimo do toga, oprema košta. Da, trenutno je oko 349 € taj početni paket, a i mjesečna naknada je obično viša nego za optiku. Kreće od nekih 35 €. Znači, nije baš jeftino, a brzina, je li blizu optike? Za satelitski internet je brzina odlična, ali ako imaš dostupnu optiku, optika će vjerojatno biti brža i stabilnija s manjom latencijom. Starlink je super za surfanje, streaming, ali za baš zahtjevne stvari poput brzog online igranja, optika je i dalje bolji izbor. I da, treba ti čist pogled prema nebu za antenu, nije baš da je staviš bilo gdje.
Ok, znači da probam sažeti. Optika je kraljica brzine, tamo gdje je dostupna, pogotovo taj FTTH, a Starlink je zapravo super rješenje za mjesta gdje druge opcije baš i nema, ali uz više cijenu. Tako nekako. Da, optika je zlatni standard za većinu, ako je ima. Starlink odlično popunjava te rupe u pokrivenosti. Naravno, ako ni oni osnovni trikovi ne rade, a ni optikari Starlink nisu rješenje za tebe, uvijek možeš razmisliti o promjeni operatera. Možda netko drugi nudi bolju tehnologiju ili paket baš na tvojoj adresi. Dobro, znači opcija stvarno ima. Od pomicanja rutera par centimetara do komunikacije sa satelitima. Nadam se da smo malo razjasnili situaciju. Ključno je informirati se što je dostupno baš tebi, na tvojoj lokaciji, i onda usporediti ne samo brzinu, nego i stabilnost, cijenu, ima li ugovorne obveze. Treba vidjeti što ti zapravo treba. Samo mailovi i surfanje. Ili radiš od kuće, streamaš 4K, igraš igre. Ovisno o potrebama. Upravo tako. Odgovor na to te usmjeri prema najboljoj opciji. A za tu informiranost i lakšu usporedbu, tu je Compare HR. Usporedite ponude interneta, ali ne samo to. Tu su i auto osiguranja, dopunsko zdravstveno, čak i krediti. Sve na jednom mjestu. Pronađite usporedivo bolju ponudu.